Košarkaški klub Županja osnovan je davne 1973. godine. Kroz povijest kluba prošli su brojni igrači i ostvareni su brojni uspješni rezultati. Koliko je pandemija utjecala na rad kluba i kako će izgledati na dolazeća sezona, pitamo našeg današnjeg gosta. S nama je igrač i trener kluba Bruno Bilić. Bruno, dobro večer i dobro nam došao. Dobro večer vama i vašim gledateljima. Evo, znamo, prije korone klub je nizao sjajne rezultate. Kakva je situacija sada? Koliko je zapravo pandemija utjecala na rad vašeg kluba? Pa utjecala je, znatno utjecala je iz razloga što nismo prvenstveno nam seniorsku ekipu, gasili su lige i dječje. Nismo imali pristup dvoranama jer sve su dvorane koje mi imamo, tri dvorane u gradu, sve su one školske dvorane, pa zbog toga nismo imali pristup njima. Praktički nam je sve stalo tamo negdje do početka ljeta. Nekih 6-7 mjeseci sve je bilo u potpunom kaosu, nažalost, a onda smo početkom ljeta uspjeli izaći na vanjske terene i koliko god nas je vrijeme služilo, trenirali. Ima li kakvih naznaka za ligu na povratak na staro? Pa evo, za sada evo, još nemam službenu informaciju. Mi se nadamo evo, da će seniorska liga krenuti. Za dječje kategorije smo dobili rasporede, tako da se nadamo da će i to sve ići po planu. Evo, spomenuli ste djecu, najmlađe, ljeto u Županji je bilo uspješno za košarkaše, treniralo se, koliko je klub zadovoljan? Pa ljeto je bilo izvrsno, evo, to mogu sigurno reći i u ime kluba i u svoje ime kao trener. Uspjeli smo izvući po meni nekakav maksimum, krenili smo tamo 1.6. na vanjskim terenima, krenili smo sa 6-7 dječaka na treningu, do kraja ljeta taj broj se popeo na preko 50 djece. U mlađim kategorijama, u punom pogonu, treniralo se praktički svaki dan osim nedjelje i nije se treniralo kad bi nas kiša prekinula. To je eto, u nekih 90-ak dana. Uspjeli smo izvući 77 treninga, što ja vjerujem da će sad doći na naplatu kad krenu dječje lige, gdje će ti momci vidjeti da se taj trud i taj rad isplati. Vi ste bili trener, neko još uz vas? Jesam ja i moj kolega, isto trener u klubu, magistar kineziologije Ivan Gvozdić. Nas dvojica smo držali, odnosno još uvijek držimo sve mlađe kategorije u klubu, od juniora koji imaju 19 godina, držimo do 17 godina, dečke 15, 13, to je lige koje ćemo igrati, a imamo i dečke do 11 godina koji će igrati onda u drugom mjesecu jedan turnir za djecu gdje imaju upoznavanje s košarkom, s košarkaškim pravilima, kako to izgleda na utakmici i slično. Počela je nova školska godina, vjerujem da su i upisi u klub u tijeku trenutno. Koliko je zapravo djece od ljetnog programa nastavilo, to jest upisalo košarku da trenirati dalje? Pa evo, za sada svi dečki su tu i dalje. Svi dečki, i to sam iznimno ponosan, svi dečki koji su krenili tokom ljeta, koji su radili, koji su dolazili na te treninge svako jutro i dalje treniraju. Evo, početkom škole priključilo nam se još nekoliko momaka. Ovim putem pozivam i sve roditelje koji budu ovo gledali i svu djecu koja budu ovo gledala da se priključe radu košarkaškog kluba Županja. Uvijek upisujemo nove članove, uvijek smo za to da imaju brojeve na stranicama kluba, mogu to naći na društvenim mrežama, da se slobodno jave, dođu na trening, pustimo ih mjesec dana da vide je li im to odgovara, je li im to prejako, jesu li željeli odnosno trenirati taj sport, a nama je naravno u cilju imati što više djece kako bi ta djeca onda i napredovala i razvijala se ne samo košarkaški nego i kao ljudi, fizički i sve ostalo, u zdravom tijelu, zdrav duh. Kako zapravo stoje lige za mlađe uzraste? U kojoj su oni fazi što se tiče pandemije i... Pa kažem, evo, dobili smo službena priopćenja da lige počinju 2.10. Evo, to je uskoro. Igramo svaki vikend. Poneke utakmice, neki dečki igraju vikend za vikendom, neki igraju svaka dva tjedna. Nadamo se uspješnim rezultatima. Evo, s dečkima sam baš jučer pričao. Konkurencija je sad u klubu ipak malo veća. Moraju se izboriti za tih 12 mjesta kako bi nastupili na utakmici. Nadamo se, evo, ne znam iskreno što još očekivati dok ne prođemo par službenih utakmica, ali nadam se jako dobrim rezultatima. Vjerujem da dečki jako dobro treniraju i da dečki stvarno vrijede. Što se tiče seniora, evo, pretprošle godine prvaci kupa Krešimira Ćosića Istok, prošle godine poraz u finalu, ove godine, nažalost, Kiksu prvom krugu, što se desilo? Pa Kiks i nije. Ove godine s pandemijom
završili smo sezonu prošle godine tamo u 11. mjesecu, sad je opet 9. mjesec, nismo praktički 9-10 mjeseci, nismo bili kao seniori u pogonu, spram prošle dvije godine 7-8 seniora je što zbog posla, što zbog obitelji, što zbog godina više nisu u našem klubu kao aktivni igrači. Kasno smo krenili s pripremama, nismo mogli ući u dvoranu, tako da prije utakmice sa Belišćem smo imali desetak dana treninga, nekih nismo uspjeli još doći na neku fizičku razinu, a i opet Belišće je ekipa koja je po meni prvi favorit naše lige, tako da iskreno ni ždrijeb nas nije baš mazio. Naletili smo na objektivno boljeg, trenutno boljeg protivnika. Bilo je to dobro iskustvo dečkima koji su bili u Belišću. I evo, kao što sam rekao u slačionici s onom utakmicom, ako izađemo da smo zera bolji nego što smo bili prije nje, mi smo svoje uspjeli. Idemo polako, treniramo naporno, noge su još teške, a opet kažem, Belišće uigrana i stvarno dobra ekipa za ovaj naš rang. Spomenuli ste pripreme i treninge. Pretpostavljam, pripreme nisu odrađene do kraja. Pa pripreme nisu odrađene. Pripreme su i kasnile. Obično smo tamo kretali oko Velike Gospe. Ove godine smo krenuli dva tjedna kasnije, što se sad i vidjelo na utakmici gdje je Belišće krenilo 10.8. I onda su naplatili tih 20 dana treninga kroz trku, kroz vremenski period u utakmici gdje su nas natrčali. Jednostavno. A onda opet naše pripreme su sad, tek polako se dižemo i vjerujem da ćemo, ako sezone bude u ovim korona uvjetima, a ja se nadam da hoće, da ćemo mi doći na fizičku razinu izvedbe gdje ćemo biti, vjerujem, tvrd protivnik svakome, pogotovo ove dvije ekipe koje pretendiraju na prvo mjesto da neće lagano s nama, a ostale ekipe vjerujem da ćemo imati uspješne rezultate s njima. Početak lige, spomenuli ste, početkom 10. mjeseca. Imali podatak koliko će klubova ove godine se natjecati? Za seniorsku košarku za sada ne. Nadamo se, evo, moja želja je što više. Što više utakmica je opet veća promocija košarke na istoku. Ovdje se igra stvarno dobra košarka, ali nikako da neki rezultati budu da bi se to i rezultatski potvrdilo. Za dječje lige raspoređene su lige po grupama, pa je napravljeno za ove početnike do 13 godina dvije grupe, pa smo mi u jednoj grupi igramo sa, čini mi se, 6 ekipa, pa se onda to radi daljnji ždrijeb gdje se onda miješaju grupe da bi ovi bolji igrali s boljima i da bi što više utakmica imalo. Mlađi kadeti, oni su do 15 godina, isto su, čini mi se, tri su skupine. Dobili smo vrlo zahtjevnu skupinu i zbog toga sam iskreno sretan da imamo što jače protivnike, da dečki vide u kojem su trenutno procesu, kako stoje i kako to možemo. Kadeti, gdje smo ove godine, po mom mišljenju, vrlo, vrlo jaki, su dobili, opet kažem, po mom mišljenju i najtežu skupinu, pa će i oni vidjeti gdje vrijede i koliko vrijede. A junior je jedna skupina regije istok. Najbolje ide na polu, odnosno najbolje dvije ekipe idu na polu završnicu prvenstva Hrvatske. Evo, vratit ćemo se još malo na seniorsku košarku. Ostanu li isti klubovi kao prošle godine? Hoće li konkurencija biti velika ili koliko će biti jaka prijašnje godine? Pa sada to je ovako moje subjektivno mišljenje. Ja kao igrač prvenstveno, a evo trenutno i kao trener te seniorske ekipe, vjerujem da mi vrijedimo. I nije nijedna ekipa došla u našu dvoranu da smo mi rekli izgubit ćemo. Uvijek smo rekli idemo ih pobijediti, idemo se potući, pa šta bude. Uvijek imaš bolji dan, imaš lošiji dan. Evo, to u Belišću mislim da nam je spojilo se jedno 7 najloših dana unazad ko zna koliko godina. Ali dobro, i to je nešto, iz toga se uči. Moje mišljenje je da ćemo biti negdje između 4. mjesta, da je neko 4. mjesto naš trenutni cilj, gdje, kažem, Đakovo i Belišće, vjerujem da su trenutno kvalitetnije ekipe igrački jer imaju puno više seniora. Mi trenutno smo na 3 seniora, ostatak ekipe nam čine 5 juniora i ovo ostalo su kadeti koji su opet vrlo perspektivni, ali im treba vremena i trebamo ih malo i sačekati i istrpiti neke njihove greške. I objektivno mislim da smo 4. ekipa lige, da ćemo se moći potući sa svima, pa evo i sa našim velikim rivalima iz Vinkovaca s kojima su uvijek zanimljive utakmice, a i neke ekipe koje su po meni opet lošije od nas. Moramo biti samo fizički spremni, odraditi ovaj trenažni proces pred nama i vjerujem da ćemo onda biti pri vrhu, nekom vrhu, ali evo, bez imperativa smo ove godine, rezultatski ne gledamo, ali naravno uvijek je bolje pobjeđivati nego gubiti, pa samim time i lakše ćemo razvijati te igrače. Vi ste novi trener. Koliko je
odlazak starog trenera utjecao na ekipu, po pripremama barem? Pa, novi trener je, nadam se, još ne zadugo, ne za cijelu sezonu, dok ne nađemo, nadam se da sam privremeno rješenje, jer ipak sam prvenstveno igrač. I teško je to sa tim dečkima, opet mi smo svi suigrači i onda ja trebam, ti si pogriješio, a kad ja pogriješim, ko će to meni reći? I naravno je to situacija malo po meni nezgodna, ali nadam se uskoro da ćemo i to riješiti. Preuzeo sam to da pomognem ekipi, da odradimo to na nekakav način, da smo svi spremni i da smo svi zadovoljni. Odlazak starog trenera, pa gledajte, Sanjin Kalajca je ime ne samo na istoku, to je ime u cijeloj Hrvatskoj, je šire. Vrhunski igrač s vrhunskom karijerom, kao trener odličan, pogotovo kad uzmete njegov CV, vidjet ćete gdje je sve čovjek bio. Odlazak takvog jednog trenera je vrlo teško nadomjestiti i baš zbog toga smo u potrazi sad za nekim imenom da to bude barem blizu treneru Kalajici. S trenerom Kalajicom, evo, za ovim putem im se zahvalio za protekle 3 godine. Imali smo stvarno vrhunske rezultate. Evo, nažalost, ne može nastaviti ove godine, ali ja se nadam da iduće, ako bude situacija bolja, trener Kalajica se već vraća ili u nekoj bližoj budućnosti. Evo, Bruno, želim svu sreću i tebi kao treneru i cijelom klubu u nadolazećoj sezoni i hvala ti na razgovoru. Hvala vama.